Već smo govorili o tome da se pre samog postupka embriotransfera ginekolog i embriolog dogovaraju sa parom o tome koliko će embriona biti vraćeno i kakva će biti sudbina onih embriona koji ostaju. Kada smo dobili embrione i vratili određen broj, jedan broj odličnih embriona, znači koji su najbolje ocenjeni, može da se zamrzava. Danas zamrzavanje ili takozvana krioprezervacija ili vitrifikacija je za mene i danas science fiction, znači čudo nauke. Zamislite da vi zamrznete život na minus 196 stepeni tečnog azota i da imate rođene milione dece. Kako je ta nauka sjajna koja je to omogućila da mi ništa drugo nije uspelo tako da se zamrzne i da da život kao ovo. Mi tu taj postupak vrlo lepo radimo, taj postupak jako su važni embriolozi, način koji se radi i zaista stopa trudnoće i porođaja nakon vraćanja odmrznutih embriona za godinu, dve, tri je potpuno se približava onoj stopi svežih embriona. Sam postupak zamrzavanja traje nekoliko minuta. Embriolog ga radi po jasno označenim protokolima u posebnim uslovima koje omogućava embriološka laboratorija. Znači, krioprezervacija je vrlo pristupačna metoda, lagana, jednostavna za naš rad, a za pacijente izuzetno mnogo znači, jer imaju na neki način backup, imaju nešto što se zove ako ne uspe, ako dođe do pobačaja, ako želimo drugo dete, to je sjajno. Vantelesna oplodnja pomaže paru da se ostvari kao roditelj i zato ima posebno mesto i u onkofertilitetu. Nažalost, to su pacijenti i muškarci i žene koji imaju onkološku bolest. Znači, ako je to karcinom dojke, Hočkinova bolest, karcinom materice, karcinom jajnika, bilo koji, i muškarci sa karcinomom testisa ili slično, oni imaju pravo da jednog dana budu roditelji, bez obzira što je to onkološka bolest. Znači, onkofertilitet je oblast koja omogućava da ti ljudi jednom rode. E to je neverovatno svetlo u tunelu što je Vojvodina recimo uvela da svim parovima ovde na teritoriji Vojvodine čak bez ikakvog plaćanja omogućava program onkofertiliteta. Znači da oni kada se izleče od onkološke bolesti, mi smo prethodno zamrznuli njihove jajne ćelije, embrione, spermatozoide, tkivo. Oni kada su izlečeni dolaze i prave decu. Znači, van telesnom oplodnjom oni imaju, njihova deca ih čekaju i ti embrioni se vraćaju. Uvek je važno biti dobro informisan, kao i držati korak sa naučnim dostignućima. Danas se uspešno zamrzavaju gotovo svi tipovi ljudskih ćelija. To se radi ovde, znači zamrzavanje ide jajnih ćelija, spermatozoida, tkiva, embriona i onda oni za određeni period, godinu, dve, tri, pet i više, se vraćaju po to i onda imaju isto takvu mogućnost da imaju decu, a recimo da pacijentkinja je već u klimaksu. Uopšte nemamo više rad jajnika, ali mi ćemo tu matricu lepo napraviti i vratiti njen embrion. Ne postoji bolji način da dođete do dece ako imate onkološku bolest. Krioprezervacija se radi i iz takozvanih socijalnih razloga. Danas su žene vrlo savremene žene. Danas dok stignete da uradite svu nauku, nastavu, dok sve poslove želite da dobijete, dok postanete bogati, dok imate ceo svet na dlanu, vi izgubite ovarijalnu rezervu ili nemate ni partnera i jednostavno dođete do toga da sada kada možete, vi ne možete da dođete do bebe. Nekada žene u reproduktivnom dobu odluče da zamrznu svoje jajne ćelije kako bi sprečile situaciju da ne mogu da se ostvare kao majke. Znači, gde anamnestički u porodici i mama i baka i tetka su možda ranije izgubile menstruaciju, gde je ona izuzetno u stresnom poslu, gde ona je operisana, primjera endometrioze i operacije na jajnicima. Zaista su uvek situacije gde vi možete da kažete da li ćemo mi jednog dana imati urednu ovarijalnu rezervu. Te pacijentkinje također imaju pravo da zamrznu svoje jajne ćelije. Osim zamrzavanja jajnih ćelija, mogu da se zamrzavaju i embrioni. One pacijentkinje koje su operisane imaju mogućnost da dođu do vrlo brzo istrošene ovarijalne rezerve, odnosno da kažemo da ti jajnici možda neće više tako dobro raditi, a imaju partnera, one će zamrznuti embriona. Pa jednog dana kada bude to moglo i kada budu one spremne, od posla, od svih drugih aktivnosti, od, nažalost moram da kažem, i od onoga što mi danas ekonomski vrlo loše živimo. Pa svako od nas ipak pomisli, kada budem bolje u ekonomskom pogledu, kada budem imao stan, mogao da dignem kredit, tada ću imati dete. Ima to dobro, ima to, to je prihvatljivo svugde u Evropi, to jeste trend. Ima logike da se to uradi. Mnogo često nas pitaju pacijenti, nije zabranjeno, dozvoljeno je. I ja jesam neko ko će podržati i takve žene i takve parove da dete planiraju onda kada su oni spremni za to.